Evo, dobar dan, srdačno vas pozdravljam, osobito sve vas neizbrifirane i slobodno misleće novinare. Podržavam vas u vašem nastojanju da mikrofoni ostanu uspravni i to nasuprot vlasti koja si umišlja da ima pravo po njima udarati i svirati. Na ovoj preskonferenciji komentirat ću tri situacije koje pokazuju da je Plenkovićev HDZ u proteklih 8 godina sustavno provodio razaranje nezavisnih institucija i da je svoj projekt potpune destrukcije vladavine prava priveo do kraja. I zbog toga smatram da je Plenkovićev HDZ, ovakav kakav je danas, puno opasniji od svih mračnih razdoblja koja su Hrvatsku poharala do sada. Naime, nakon objave poruka koje Josipa Rimac upućivala tadašnjem predsjedniku Županijskog suda u Zagrebu Ivanu Turudiću, novoizabranom glavnom državnom odvjetniku, nakon disi radosti i disi lipa imamo još jedan novi pravosudni skandal sadržaja disi druže. Naime, upravo s tom porukom disi druže i pazi na mene, Josipa Rimac je 2019. godine intervenirala kod tadašnjeg predsjednika Visokog upravnog suda Ante Galića kako bi utjecalo na to da taj sud poništi odluku Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa koji Josipi Rimac izrekao sankciju zbog nepravilno ispunjene imovinske kartice. I očito uz pomoć Ante Galića, tročlano upravno vijeće Visokog upravnog suda u sastavu od tri sutkinje, postupilo je po političkom naređenju, a njihova lojalnost nije ostala nenagrađena. Kasnije je predsjednica tog upravnog vijeća, Evelina Čolović-Tomić, postala novoizabrana predsjednica Visokog upravnog suda nakon što je Anti Galiću istekao višegodišnji mandat. A ove dvije druge sutkinje postale su članice drugih upravnih vijeća na tom sudu koje su sukcesivno rušile do tadašnju praksu upravnih sudova, unatoč tome što se nikada nije sastala opća sjednica koja se trebala po zakonu dogovoriti o tome da će doći do promjene sudske prakse i objasniti zašto. U tim vijećima bila je još jedna sutkinja, Inga Verzma Balek, koja je potom izabrana za članicu Državnog sudbenog vijeća koje bira i nadzire sve suce. Podsjetit ću da je i u mom mandatu, a potom i u mandatu Nataše Novaković, bila učestala pojava da dužnosnici iz redova HDZ-a optužuju povjerenstvo za nestručnost i za nanošenje političke štete. Unatoč tome što su upravni sudovi potvrđivali praksu povjerenstva i unatoč tome što su svojim radom i rezultatima i prvi i drugi saziv pokazali da su respektabilna organizacija, respektabilna institucija, prepoznata i na međunarodnoj razini kao lider u prevenciji korupcije u okviru svojih ovlasti. E pa su potom i te ovlasti HDZ-u postale sporne i to onoga trena kada se i sam AP trebao naći u odlukama povjerenstva, pa su ovlasti srušene i izbrisane donošenjem novog zakona. Ali ni tada nije bio kraj. Potom se imenovalo četvero novih članova u novi saziv povjerenstva prošle godine i time je započela finalna faza koja je okončana prošlotjednom odlukom u predmetu glasnogovornika vlade Marka Milića. Naime, unatoč javno dostupnim sadržajem poruka iz kojih je razvidno da je Marko Milić utjecao na zapošljavanje svog prijatelja u Hrvatskim šumama, izvjestitelj u tom predmetu, Igor Lukač, iznio je obrazloženje koje s one strane zdravog razuma po kojem sukoba interesa u tom slučaju nema. A potom se dogodilo je nešto što bi u ranijim razdobljima bilo nezamislivo, a to je da je aktualna predsjednica iznijela protuprijedlog, pa je od strane svojih članova bila preglasana. I time smatram da možemo otvoreno reći da su to nestručni, a politički podobni članovi i da je upravo to ono što je HDZ i želio postići u toj instituciji. Sutra će pred predsjednikom Hrvatskog sabora Ivan Turudić, podoban HDZ-ov dečko, radost Josipe Rimac, položiti prisegu, iako aktualnoj glavnoj državnoj odvjetnici Zlati Hrvoj Šipek još uvijek nije istekao mandat. A jasno je da će jedna od glavnih preokupacija s kojom će se Ivan Turudić baviti biti preotimanje predmeta Nine Obuljen-Koržinek iz nadležnosti EPPO-a. A zatim će u četvrtak HDZ-ova saborska većina izglasati famozni Lex AP,
s kojim se želi spriječiti daljnje curenje informacija iz istraga i njihovo objavljivanje u medijima. I time je krug u potpunosti zatvoren. Pa ja postavljam pitanje, što nam je još uopće od institucija i od vladavine prava ostalo? Ništa. Iluzija. Andreju Plenkoviću više neće biti potrebna niti ona dimna zavjesa s kojom pokušava zastrašiti i prestrašiti ono malo ljudi ili tijela koje se još uvijek uspijevaju odupriti njegovim nasrtajima. Stoga svaki puta kada netko ponovi mantru kako je jedini cilj današnje opozicije rušenje HDZ-a i kako ta opozicija nema nikakav cilj niti program, evo moram reći, to stvarno nije točno. Naš poziv glasi da građanima treba vratiti otetu državu u njihove ruke i potom putem njihovih izabranih predstavnika treba obnoviti i izgraditi razrušene institucije. Nikakve povišice s kojima se Andrej Plenković hvali ne mogu građanima nadomjestiti nepravdu koju koruptivna vlast stvara. A kada bi HDZ i po treći puta došao na vlast, ništa i nitko mu više ne bi mogao stajati na putu. Pa bi nakon lupanja po mikrofonima lupali po svima nama kako god se tko od njih sjeti. Eto, vrijeme je da od Hrvatske napokon stvorimo državu i to je moj poziv građanima i biračima.